i osim naravno Livakovića Ma ja, tu ne treba iz dva naša tri bezna to No, je, jednom je ovoga, naš jedan trener na, nacionalnoj televiziji rekao da to nije najbolji vezni red na svijetu ja mislim da su oni danas pokazali da su daleko najbolji vezni red na svijetu i da, da ne zna i kad je reprezentacija jedna imala ovakav vezni red što ima Hrvatska jer ne bi to kuko su oni, ako gledamo brojke, udarci, zabijene zgodici, to ne bi on, su oni sigurni na toj lopti, koliko su moćni koliko su dobri u tom iznošanju leđima, taj Brozović kuko trči, koliko je dobar u ja Ono što sam ti rekao danas, naša prednost će biti da oni ne mogući samo u reposjet. Po lopti mi ćemo sva stalno ima kontrolu, imat ćemo lagani izlazak i tu smo i prvo po razvaljivali. Stvarno, njih trojica, to je nešto fenomen, baš fenomen. Ajde mi, molim te, svakog od njih, tvoje impresije nakon ove utakmice. Znači, Modrić. Modrić, Brozović, Kovačić, ukratko. Brozović, ono, prva utakmica protiv Maroka, nije mi se dopalo na koji način isprezanje linije, trči i traži loptu, tu je bio prenervozan. Ove ostale utakmice, fenomenalno. Znači, kako zatvara spuštanje napadača između linija kako sjećate koliko je presječeni lopti igra glavom e, dueli e, pirujete sa loptom znači on, on vrti te piruete kao što dali ćemo e, prozove, a, da li ćemo umirničkog klizanje može da se iskubi e, pozna da do peroeta da luka <laughs> mene ja naš kad razmišlja uvijek aj, razmišljaš o nekoj budućnosti a šta će biti sad ako bude ovo, znači mene tu jedno ono, brine odlazak Luke Modrića i Lovrena, karakter taj, znači karakter poniznosti, a pobjednika. I vođe. Ono, ali to, to je ono pravi poštani vođa, ne, ne nema ako ovi, ovi flekani što ja zove Neymarovi glumci, ono fake, fake liderstvo, to mi je, to mi je bez veze. E, on je ogledalo Hrvatske, kakva Hrvatska treba biti ne samo nogomet, nego kakva Hrvatska nacija treba biti, to je Luka Modrić i njegov karakter, Isto tako Kova kao njegov neki sin. Ono, copy paste. I mislim da kada Luka ode, da će on poprimiti taj ono, snima taj njegov karakter, ali će ga još više istaknuti kroz liderstvo da bude taj koji će onda vući Hrvatsku dalje kao što je Luka sa Vuć. A Novi koži će postati onda Lovro Majer, jel? Uvijek će neko, ili Baturina. Uvijek će neko, do, uvijek, će neko <laughs> uvijek će se, uvijek se neko ovaj...